si šta pravi, a? Pa ne vidiš tamo točak čovječe, a? Jesi morao popitati? Pa, kad se desilo, eto zlo? A kud si šao? Pa bio sam u šumi. Tovario drva i ajme. I ona beba moja. Ajme, predavno skoči. I tu u bagaž. Vuče točak, izbudu se drva, ode beba. I eto sad. A požuriš to ovdje? Joj, pa nemoj me. Obećao sam familiji da ih večeras vodim u kino. Ma da. Kinu Bečarine večeras predstavljaju svoj najnoviji CD. Ovo su Bečarine. Muška vokalna skupina utemeljena u Udutena 2000. godine. Njihov program se temelji na očuvanju od zaborava starih izvornih slavonskih pjesama. Pjevaju a kapela načinom, a i uz pratnju starih tradicijskih instrumenta, samica, gajde, bojnice, tambure. Također izvode i sakralne i starogradske pjesme. Do sada su zabilježili 4 nosača zvuka. Večeras imamo prigodu poslušati nekoliko pjesama sa novog nosača na kojem su snimljene autorske pjesme. No prije druge pjesme pozdravljamo gledatelje diljem svijeta koji nas prate putem video streaminga na Šokačkom portalu i na službenim stranicama Bečarina. Kada se spomenu Bečarine, sinonim izrazito lijepog i profinjenog glasa, ugodnog i toplog, pomalo arhaičnog, svakako je glas Čiča Mate Pavića.
Ako samo kažem da smo mi Bečarini iz Đakova, onda će mi tetana uši počupati. Moram kazati da smo mi Tenini Bečarine. A mi se s tim ponosimo što smo Stenini. Ako slučajno zaboravimo kazati da smo Tenini, Bože sačuvaj. Ja imam ulogu u Bečarinama da kažu kao tehnički voditelj. Nisam ja tehnički voditelj. Ja sam među njima najstariji. Onda ja strogo moram voditi računa da se ne potuku. Jer mi dok pjevamo, stvarno pjevamo, ali kako ćemo diskutirati? Onda nas 30 mišljenja. Onda ja moram paziti da se ne potuku i oni mene slušaju. Hvala lijepo, još jedan put i drago mi. Pjesmom se bavim od vrlo mladi, mogu reći mali dana, još iz osnovne škole sam pjevao i tako nastavio na svinjokoljama u ono vrijeme, kad nije bilo ni televizije, ni radija, ni ničega, se ljudi zabavljali na svoj način, pa onda na svinjokoljama sam morao uvijek ja otvoriti tu pjesmu, da bi onda redom svi nastavili pjevanje, ali bilo je bitno probiti led da se počne sa pjevanjem. I sad isto tako probijate led i snimili ste već i sa Gorjancem Đakovo grade, to je jedna singlica, pa onda druga singlica, pa ste u KUD-u Tena bili, Kulturno-umjetničko društvo Tena Đakovo, jel? Da. I kroz to ste osnovali Bečarine i sada u Bečarinama se pomladili. Pa skoro tako bi se moglo reći da, pa 20 godina sam bio u Gorjancu, onda se osnovala Tena i ja sam osjećao da ćemo tu moći bolje napredovati, jer je u ono vrijeme PIK Đakovo bio gigant koji je mogao biti dobar sponzor i oni su to jako dobro prihvatili iz te sve dobre organizacije toga KUD-a. Tena sada, onda je bio radničko kulturno-umjetničko društvo. Tako da vidio sam da ćemo tu moći dobro napredovati i nisam se prevario. Tako da smo dobri stvari tu u tom društvu mogli napraviti i evo ja sam tu. Eto, nikad se ne volim faliti, sa mojim glasom mogu doći do izražaja i drago mi je što sam takvu odluku donio da dođem u Tenu i poslije, evo, kad su osnovali Bečarine, nastavili u Bečarinama i uvijek kažem, uz stručne osobe koje znaju svoj posao smo radili i napravili ovo što danas imamo. Obišli ste i puno svijeta zahvaljujući tome. Pa zahvaljujući tim radom, kulturno-umjetničkim i tim mojim pjevanjem sam prošao, pa mogu slobodno reći, pola svijeta. Sa Gorjancem sam obišao pola Europe, a sa Tenom sam obišao pola svijeta, to mogu slobodno reći i to mi je najveće bogatstvo koje sam zbog toga glasa koje mi je Bog dao mogao ostvariti da dođem opet kažem, uz stručne ljude koji su prepoznali mene kao tog pjevača izvornog i sa tim sam prošao od Meksika, Egipta, Kine, a Europu uzduž i popriko od sjevera do zapada i od istoka do juga. Uspjeh ste postigli sa Bečarinama, bili ste i na festivalima, najprije je bilo rečeno, ma šta ćemo mi na festivalu, amatersko društvo. Prvi nastup i odmah bum,
To su nam rekli, ma nemate vi šanse na Požegi, obzirom da ste vi velika grupa i to obično to idu tamburaši. Međutim, kad smo mi poslali ovu pjesmu koja nas je najviše proslavila moja duša, kad su oni to poslušali, odmah smo ušli u finale, u finalno veće. I eto, sa tom pjesmom nas poznaju širom Hrvatske. A vjerojatno i dalje preko interneta i to slušaju ljudi i tako. Eto, meni to jako drago, evo što sam ja ta osoba koja sam donio tu pjesmu, ona se jednostavno desila. Ovaj momak je napisao dobar tekst, aranžman je napravio Zdravko Drejančević i mi smo to solidno otpjevali da je u narodu jako dobro prihvaćeno. Eto, želimo vam još puno dobrih nastupa i da doživite i da dobijete jednu nagradu za životno djelo koliko ste sebe dali u to pjevanje. Pa hvala lijepa, ja nikad nisam radio za nagradu i uvijek čovjeka obraduje ako mu to neko prizna, ali ne bi nikada radio za nagradu, nisam nikad radio za novac, nisam pjevao za novac nikada i mislim da je to isto veličina čovjeka, jer drugčije se pjeva za novce, a drugčije se pjeva kad pjevate od srca. A vi ćete i dalje pjevati od srca? Pa ja ću i dalje pjevati od srca i dok bude mogao, još me, hvala Bogu, glas služi, iako me pomalo noge ostavljaju, ali možda će moji voziti na kolicima da idem s njima i dalje. Vidit ćemo, dok li bude išlo. Vrijedno je da kako reći da financijska i moralna podrška svakako je Bećarinama i grad Đakovo. Stoga molimo dogradonačelnika gospodina Ivana Išesegija da uputi par riječi sa pozornice. Dobro večer svima, dame i gospodo, uvaženi gosti. Evo, posebno mi čast da vas mogu večeras pozdraviti u ime gradonačelnika i u svoje ime. Šta reći, drago mi je da je ova dvorana puna, to je znak nečega, znak da mi volimo naše Bećarine. Kad pogledam ove mladiće ovdje, 18 do 25 godina, često se pitam sa njima kad sam... Odakle im tolika snaga, toliko volje. Njima nikad nije teško i putovati, izgubiti noći, izgubiti vrijeme od svoje obitelji, a oni su neumorni i oni se stvaraju. I ne prođe godina, dvije da ne izbace opet nekakav novi singl, novu ploču, novi zvuk i tako da. U tom se neumorni. Grad Đakovo zajedno sa njima, ja ću sad reći, Čika Perić je rekao da je to Tenin Bećarina, ja ću kazati da su to i đakovačke Bećarine. Jer gdje god se spomene Bećarina, spominje se i grad Đakovo, znači oni su i naši isto, svih nas i naši i vaši. I sigurno da ovo što oni rade, sigurno djekuje daleko, širom naših granica, možda i dalje. I grad Đakovo daje potpunu podršku i želim i čestitam na svim budućim uspjesima i samo tako nastaviti. Ostanite i dalje Bećarine. Hvala lijepa i dogradonačelniku. Ja bih sad molio gospodina Tihomira Ivanetića, zapravo on je osoba koja zna glazbu ovako fino elektronski zapisati, uobličiti sve to o tom i o radu sa Bećarinama, on će vam najbolje reći sam sve. Tihomir je izvolio. Prije svega vas lijepo pozdravljam. Ja sam uvijek s one strane, nemojte se ljutiti, nisam naučio biti s ove strane. Ovako, šta reći? Nakon 4 albuma, 4 finalne večeri Požeškog festivala, 2 odnesene nagrade za najslavonskiji tekst, za bezbroj pregrš lijepih nastupa. I nakon toga, jedan album, evo, ja sam ovdje ispred Croatia Recordsa, isto još tako da prije toga isto pozdravim ispred gospodina Želimira Babogreca, da su ovi dečki napokon izdali CD u Croatia Recordsu. To nije mala stvar, jer i oni su našli dio svog zvijezdanog kolača.
Ja bih htio da danas sutra, znači Kamata dobije Porina za životno djelo, to bi bilo vrlo drago. Kao i izdaju, tako. Mislim, šta reći, možemo se samo ponositi s ovim divnim ljudima i koji rade vrhunske pjesme, koje nisu kikiriki pjesmice kao u današnje vrijeme, sve fast food. Znači, svako se može identificirati s ovim pjesmama, slušati Od srce šokačko, Zlatovez, Slike moje domovine, pregršt lijepih pjesama, stihova, da može se sjest i stvarno se prepustiti glazbi i srcu i uživati ovim lijepim riječima što moji svakodobno ljudi daju. Imaju godina, da, ali oni su kao da imaju 20 godina. Ja sam s njima jako puno vremena proveo u studiju, izvan, na roštiljadama, ovo ono. Vjerujte mi, ja se prvi umorim s njima. Tako da želim im još 100 godina ovakvog rada, temeljitog. Prije svega bi zahvalio isto Tomislavu Radičeviću, profesoru njihovom, bez kojeg oni ne bi mogli, ja barem mislim, koji je jako puno uložio truda u rad s njima. I naravno o logistici, gradu Đakovu i ostalim stvarima. Evo, ja vas sve se zahvaljujem ispred mene Tihomira Vanetića i izdavačke kuće Croatia Records. Hvala lijepo. Glazba se razvija, a glazbu razvijaju i u studijima i producenti, izdavači, pa da čujemo Tihomire. Pa da, evo ja sam ovdje u svojstvu i ton majstora koji sam s Tomom zajedno odradio taj dio. Krenulo se, Tomo je taj alfa i omega, znači snimali smo i na terenu, snimali smo i u studiju, kako je koja pjesma zahtijevala svoj imidž da bude. Lijepo je, kupilo se dio po dio, mislim da su sve pjesme kvalitetne, nisu kikiriki pjesmice što ja govorim. Svako će se identificirati s tim nekim pjesmama jer je to tematika Slavonija, ljubav, mislim što je svakom Slavoncu bitno. I šta reći, drago mi je što evo na kraju krajeva je stvarno taj CD izašao pod otkriljem Croatia Recordsa, što mislim da jako malo kudova i pjevačkih skupina je jako malo izdalo službenih CD-ova. Koliko ja znam u zadnje vrijeme nitko, eventualno Bećarine, mislim i da će izdati pjevačka skupina Nene iz Bošnjaka. Ovo je sve, znači to je prvo jedan praćenje drugačije, profesionalnije, na portalima Croatia Recordsa se objavljuje danas ovo što se desilo, obavio se da se to desilo, ako Bećarine šta rade, to će se uvijek objaviti, gdje nastupaju, tako. Znači drugačije jedno paženje, drugačije, znači kontrola jednih pjesama, oni će u Croatia Records će pogurati radio stanicama, drugačije, tako. Evo, zato mi je drago što je Slavonije jedna druga vrsta glazbe, nego kulturno-umjetničko pjevanje, da je našlo na službenom CD-u, što do sad nije bila praksa. Evo, mislim... Evo, već je on spomenuo da je vrlo bitna osoba, glazbeni voditelj, u ovoj vrijednoj i hvale vrijednoj skupini je to gospodin Tomo Radičević, stoga molim i njega da se obrati s nekoliko riječi. Dobro večer svima, srdačno vas pozdravljam. Evo vidim da ste se okupili u velikom broju, to mi je jako drago. To znači da podržavate rad Bećarina, naš rad. Što da kažem njima i ovom CD-u, evo počeli smo prije 3 godine onako usputno, međutim evo nisam se ukrenio, već su mi natukli ovaj bunđur i evo jednom sam ostao s njima i to mi je jako drago. Ja radim inače u školi, pa oni su meni kao još jedan dodatni razred. Pošto je 3. godina, onda ja njih zovem 3. B. 3. dodačaj. Jako bitno za ovaj CD, koji je kruna, znači mog grada s njima 3 godine. Polako su dolazili pjesme za pjesmom, festival za festivalom, pa smo to odlučili jednostavno zaokružiti sa jednim nosačem zvuka i ja mislim da će, ako ga još niste vidjeli, kad ga vidite, da će vam se svidjeti i na oko i na uho.
Jako bitna stvar je to da je na tom CD-u puno njihovih pjesama, znači od članova Bećarine, koji su meni donijeli te svoje uratke i tekstove i glazbu, pa smo to nekako obličili lijepo i ja sam jako na to ponosan i molim vas jedan pljesak za te autore koji su I ne da je velika stvar samo imati autorsku pjesmu, nego znači još baš oni koji te pjesme žive, koji žive sa tom našom slavonštinom i iz tih osjećaja su izašle i ove pjesme i ja se nadam da će se to čuti na CD-u. Uživajte, hvala vam lijepo. Tome dirigent i onaj, što bi rekli, umjetnički direktor, ajmo reći, na neki način Bećarin, glazbeni voditelj, stručno rečeno. No. Pa da čujemo kako je to krenulo i ide li to Bećarinama? Pa sudeći po ovom CD-u, očigledno da ide. Pa kako je krenulo prije, to ja sam imao 3 godine i kako smo uvijek za potrebe nekih festivala nečega je trebala po neka autorska pjesma i to se s vremenom kupilo i onda smo odlučili snimiti, izdati jedan CD, da on ima zabilježeno baš svoj autorski CD, do sad su snimali sve, znači folklorne, pa starogradske, pa sakralne pjesme i sad je ovo baš njihov. Kad kažem njihov, doslovno njihov, evo na većini ovih pjesama su baš i oni autori, oni su pisali tekstove i glazbu koje sam ja sredio i snimio, tako da očigledno im ide. Znači aranžerski dobro dotjerano, što se vidi onako u njihovom stilu višeglasnog pjevanja. Pa da, s tim da smo uveli tambure, čak ima i dvojnica i samice. Pokušali smo ubaciti ih nekih starih instrumenata, jer pjesme jesu autorske, ali su u narodnom duhu, znači u tom našem slavonskom nekom štihu, samo je to malo... Dobro, slavonski štih je inače dvoglasni. A to su sad... Ovdje smo malo sada ubacili i višeglas, To su rasprave sad, to su da je, ok, slažem se, dvoglas je u biti neka karakteristika tih starih slavonskih pjesama, međutim, ovo su nove, ja se nadam da će za 50 godina neka nova skupina, ne znam, pjevačka koja će biti reći, sjećate se kad su tamo Bećarine imali, da, ima negdje CD, naćemo ga, skopam, vidite, to se tako pjevalo, tako i ovo isto. Znači, pjevalo se ta dvoglasna, pjevalo se i troglasna, ali normalno, folklor i glazba je nešto što se razvija, pa zašto ne ubaciti nešto malo.